Živite li u Hrvatskoj? Prilična je vjerojatnost da i u vašem gradu postoji ulica kralja Petra Svačića. O dotičnom kralju zasigurno ste učili iz nastave povijesti, no koliko zaista znate o njemu. Moje ime je Tomislav i u ovome videu povešću vas na putovanje Hrvatskom, u kojem ćemo slijediti tragove ovog posljednje kralja Hrvatskog porijekla. Dakle, tko je bio Petar Svačić? Zašto i danas intrigira povjesničare? Kao što ćete moći vidjeti, oko njegova života isprepleteno je mnogo mitova i legendi. Jedni Petra doživljavaju kao heroja, posljednjeg kralja hrvatske krvi koji je pokušao spriječiti da Hrvatska izgubi samostalnost i potpadne pod Mađare. Drugi ga pak vide kao običnog uzurpatora čovjeka koji je na prijestolje pokušao doći silom. Da bismo utvrdili kojoj ste interpretaciji vi skloniji, najbolje da se odmah uputimo u 11. stoljeće. Ovaj spomenik kralju Petru Svačiću podignut je iznad rijeke Krke, nedaleko od tvrđave u kojoj se ovaj kralj navodno rodio. Kao što sam već spomenuo, povjesničari imaju mnogo dvojbi vezanih uz ovoga kralja. Jedna od njih tiče se i njegovog prezimena. Naime, dio povjesničara smatra da Petar uopće nije bio svačić, nego snačić. Kako je nastao taj problem? Zna se da je u vrijeme kralja Zvonimira postojao hrvatski ban koji se zvao Petar Snačić. No ne zna se je li to ista osoba koja se poslije proglasila za kralja iza mene su ostaci utvrde Kamičak u kanjonu rijeke Krke. Prema legendi, Petar Svačić rodio se upravo ovdje. Legendu potkrepljuje i naziv polja ispod same tvrđave, koje lokalno stanovništvo i danas naziva Svačice. Bez obzira je li bio Svačić ili Snačić, te je li bio Ban ili nije, doznajmo sada kako je naš Petar ušao u povijest. Zasigurno ste svi čuli za slavnog hrvatskog kralja Dmitra Zvonimira. Problemi u Hrvatskoj počeli su upravo onda kad je trebalo odabrati njegova nasljednika. Naime, Zvonimirov jedini sin Radovan umro je mlad još za Zvonimirova života. Na otoku Pagu i danas postoji legenda da se Radovan ondje liječio od plućne bolesti. Zbog svega ovoga, nakon Zvonimirove smrti, na prijestolje je postavljen Stjepan II, poznat i kao posljednji Trpimirović. On je inače bio nećak nekadašnje kralja Petra Krešimira IV, a na prijestolje je doveden direktno iz samostana. Međutim, ni Stjepan nije baš imao sreće sa zdravljem. I on je poživio samo dvije godine, nakon čega se ponovo pojavio stari problem oko nasljedstva. Tada se u izbor kralja uključuje jedna fatalna mađarica, Zvonimirova Udovica Ilona, u Hrvatskoj poznata kao Jelena Lijepa. Njen brat bio je ni manje ni više nego ugarski kralj, Ladislav Arpadović. Kad su u Hrvatskoj 1091. počela previranja i borbe velikaša za vlast, Jelena je odlučila na prijestolje dovesti svoga brata, u tome je imala potporu dijela velikaša i dalmatinskih gradova. Nama to danas možda djeluje čudno, no u to vrijeme politika je funkcionirala upravo tako. Bilo je potpuno uobičajeno da se pripadnici europskih kraljevskih obitelji međusobno žene i udaju kako bi u ovakvim slučajevima mogli širiti svoju vlast i na susjedne zemlje. Jelenin brat Ladislav krenuo je tako s vojskom na Hrvatsku, no u jednom trenutku morao se povući, budući da su njegovu zemlju napali Kumani. To je jedno pleme iz Središnje Azije, a navodno ih je potplatio sam Bizantski car. U svakom slučaju, na scenu istovremeno stupa i naš Petar. Izabran je za kralja 1093. godine i vladao je sve do 1097 prijestolnica kralja Petra bila je upravo ovdje, u Kninu. Petar je dakle htio da hrvatska kruna i dalje ostane u hrvatskim rukama. Ironija je međutim da se nikada nije formalno okrunio za kralja, budući da se kruna tada nalazila u rukama splitskog nadbiskupa Lovre. Petar je ubrzo počeo jačati svoju vlast, međutim Arpadovići se nisu predali samo tako. Priča o ovome kralju najuže je vezana uz mjesto koje ćemo posjetiti sljedeće, Petrovu goru. Upravo tu odigrala se odlučna bitka u kojoj su se sukobili Mađarska i Hrvatska vojska. Mađare je predvodio Koloman, Ladislavov nasljednik, a Hrvate naravno Petar Svačić. Hrvatska vojska u toj bici je poražena, a u njoj je pao i sam kralj Petar. Tim događajem Petar Svačić ušao je u narodnu legendu, u pjesme koje su se izvodile na guslama te u hrvatsku modernu književnost i slikarstvo. O njemu su pisali August Šenoa, Vladimir Nazor, a sliku koju upravo gledate naslikao je Oton i Veković. Na njoj vidite mrtvog Svačića te pokraj njega vilu Hrvaticu. Mjesto ove bitke do tada se nazivalo Gvozd, međutim u spomen na Petra otad gora nosi ime Petrova gora. Međutim, i to je jedna stvar oko koje se ne slažu svi povjesničari. Naime, dio ih smatra da se bitka uopće nije dogodila na današnjoj Petrovoj gori, nego na gvozdu koji je dio kapele nedaleko od Modruša. U svakom slučaju, nakon te bitke, Hrvatska je više od 400 godina provela u sastavu Ugarskog kraljevstva. Ugarski kralj Koloman na posljedku se poslužio i diplomacijom, te se nagodio s najistaknutijim hrvatskim velikašima iz 12 plemena. Bilo kako bilo, sljedećih gotovo 900 godina Hrvatskom su vladali strani vladari. Nas i Petra dijeli više od devet minulih stoljeća, zato je ponekad teško razdvojiti mitove od pouzdanih činjenica. Međutim, možda baš u tome leži tajna privlačnosti ove priče. Na kraju me zanima vaše mišljenje. Kakav je vaš stav o kralju Petru Svačiću? Napišite vaša razmišljanja u komentare, a ja vas pozdravljam do nekog sljedećeg videa.